zahvaljujem gospodinu Matu Paliću na stručnoj pomoći na dosadašnjem putu, a i na budućem naravno. Evo, zamolio bih ga samo da ukratko nam objasni što je do sada napisano i na kojem konceptu. Nakon toga ćemo se posvetiti inicijativi dalje. Izvolite. Hvala vam lijepa. Evo, kao što ste čuli od gospodina Ivana Vilibora Sinčića, činjenica je da hrvatski izborni sustav treba određene promjene. Da je tome tako, uočio je i već i Ustavni sud Republike Hrvatske, koji je Hrvatskom saboru koncem 2010. godine dostavio jedno izvješće u kojem je konstatirao da postoji nejednako biračko pravo u Republici Hrvatskoj, odnosno da glas birača ne vrijedi jednako. I to glas birača u jednoj izbornoj jedinici u odnosu na glas birača u nekoj drugoj izbornoj jedinici. U postupku je izrada prijedloga za ocjenu suglasnosti s Ustavom Republike Hrvatske, zakona o izbornim jedinicama za izbor zastupnika u Zastupnički dom Hrvatskog državnog sabora, to je stari zakon još iz vremena dok je Hrvatski sabor imao Zastupnički i Županijski dom, i za odredbe zakona o izboru zastupnika u Hrvatski sabor, na način da zapravo smo uočili, analizirajući sve izbore koji su održani u Republici Hrvatskoj od 2000. godine do posljednjih koji su održani 2020. godine, konkretno 5. srpnja, da postoje znatna odstupanja u broju birača između različitih izbornih jedinica, odnosno da glasovi nekih birača vrijede više u odnosu na glasove drugih birača, što zapravo predstavlja diskriminaciju ljudi koji žive u Republici Hrvatskoj. Da ta razlika u snazi glasa birača nije bez posljedica, najeklatantnije do sada pokazuju izborni rezultati s izbora koji su održani 5. srpnja 2020. godine, gdje je, kad zbrojite sve glasove, 76 zastupnika koji čine parlamentarnu većinu dobilo 140.000 glasova manje od 75 zastupnika koji su parlamentarna opozicija. Dakle, mi smo po prvi puta u Hrvatskoj 2020. godine se našli u situaciji da je izborni pobjednik parlamentarni gubitnik, a da oni koji su na izborima dobili manje glasova su dobili više mandata. Da će problem sa izbornim jedinicama dodatno eskalirati i za neke buduće izbore, kad god oni budu održani, proizlazi iz onih rezultata popisa stanovništva svježih koje je objavio Državni zavod za statistiku, gdje se vidi da u onim izbornim jedinicama koje su i do sada bile sa manje birača, zapravo se taj broj smanjuje, a u onima u kojima je broj birača bio veći, taj pad nije toliki, što znači da će razlike biti veće. I samo ću još jednu stvar samo zaključiti, čisto konkretno, baš vezano za izbore 2020. godine. Za jedan mandat u 4. izbornoj jedinici trebalo je nešto više od 8.000 glasova birača. Za jedan mandat u 9. izbornoj jedinici trebalo je nešto više od 10.000 glasova birača. Postavlja se pitanje, kako je moguće da u Hrvatskom saboru sjede zastupnici od kojih je neko biran sa 7.000 glasova, a neko sa 10.000 glasova? I zašto su oni u potpuno istoj poziciji? S ovim ću zaključiti. Hvala vam, profesore. Evo, vrlo je jasno da se radi u našem izbornom sustavu koji ima niz zakona, propisa, tako dalje, o izbornom inženjeringu koji ide na korist HDZ-u, odnosno onima koji znamo i kako su pisali taj zakon i koji ga ne žele mijenjati, ali sad je došlo vrijeme da se taj zakon promijeni. Analizirajući prvih 10 izbornih jedinica, ne možete ne vidjeti da još veći problem oko snage glasa, odnosno vrijednosti glasa, postoji i u 11. i 12. izbornoj jedinici. Danas ću reći nešto više o 12. izbornoj jedinici. Dakle, tu smo u situaciji da svega nekoliko stotina glasova odlučuje u jednom mandatu, dok je nekakva prosječna vrijednost 10.000 glasova. Dakle, vrijednost birača koji glasa u 12. izbornoj jedinici je 100 puta manja u nekim slučajevima nego što je to u prvih 10 izbornih jedinica. Da apsurd bude veći, ogromna većina dakle, naših sugrađana iz redova nacionalnih manjina uopće ne glasa u 12. izbornoj jedinici, nego glasaju i kandidiraju se na uobičajenim prvih, dakle, 10 izbornih jedinica. Smatramo u Ključu da 12. izbornu jedinicu treba reducirati ili čak ukinuti. Dakle, Ustavni sud mora reći u kojoj mjeri je to došlo i dolazi do povrede načela opće i jednakog prava glasa na izborima. Jednostavno je nedopustivo da mala skupina ljudi
kroji već zadnjih 20 godina, odnosno određuje tko će biti vlast ili neće biti vlast. Čak i ne mala skupina ljudi, rekao bi da se radi samo gospodinu Miloradu Pupovcu, koji svojim odlučujućim utjecajem na vrlo temelju vrlo malog broja glasova određuje kako će se krojiti vlast zadnjih 20 godina u Hrvatskoj. Diljem svijeta pa i Europe imate različite modele na koji način se biraju manjinski predstavnici. Recimo Belgija ima manjinu koja govori njemački. Međutim, nigdje ne postoji ovakav jaz i ovakav problem i ovakva diskrepancija, odnosno razlika u vrijednosti glasa kao što to postoji u Republici Hrvatskoj. Svugdje postoji nekakav mehanizam ili mala prednost da pripadnici manjina budu izabrani, jer da ne postoji, ne bi ni bili izabrani. Ali što je previše, previše, a u Hrvatskoj smo nažalost dostigli taj apsurd i u toj 12. Izbornoj jedinici. Evo, moram reći također da ovo što sam sada rekao misli gotovo cjelokupna politička pa i stručna javnost u Republici Hrvatskoj, ali ne želi to reći. Evo, ja sam to rekao.